люди, которые требовали. Poštivati, donesene akte, statute, poslovnike o radu, bilo kojih tijela, te akte ne poštivaju i onda se desi narušavanje sustava, a na takav način stranke ne uđe. I ne treba gledati koliko su jake stranke u okviru HNS-a. Mi smatramo da u okviru HNS-a trebaju djelovati sve hrvatske političke stranke. Zašto ja nisam napravio potez pa išao iz vlade? Ovih ljudi koji su napustili kada je 1990. po meni jasno. Svi govore o trećem entitetu. I kad pomenete treći entitet, imate osjećaj da ste rekli nešto tipa ratnog zločina. Znači, imamo županiju gdje je gotovo 100% hrvatska populacija koja tu obitava. Imamo županiju u kojoj je do 2010. bila jedna vlast na čelu s gospodinom Jurišćem iz HSP-a, s vašim kolegama iz HDZ-a 90. Istina, bila je tu tada prisutna u toj koaliciji koja je vladala Zapadnom Hercegovinom i Narodna stranka Radom za boljitak kao jedna multietnička stranka, ali isto tako sa hrvatskim predstavnicima unutar ove županije, pa se ta županija nastavila ići u jednu financijsku dubiozu, kakva je i prijašnjih godina bila prisutna. Nakon toga dolaze dvije stranke koje 2010. formiraju vlast, HDZ BiH i HDZ 1990. I sada su ti dugovi još veći, zapravo mnogi ocjenjuju rad ove sadašnje vlade, vi ste znači član te vlade, najlošijim svih od kako postoji županija Zapadne Hercegovine. Znači tu nam nisu drugi krivi. Zašto je to tako? Onaj ko stvara, proporcionalno bi trebao dobiti. A kod nas je, odnosno zbog postojanja takve vlade, takvog načina rada vlade, onaj ko radi je kažnjen, onaj ko ne radi nagrađen. Sami znate način raspodjele tog PDV-a. Treba okrupniti županiju. I onda kad pričamo mi o entitetu, to je onda nemoguća misija, to je nemoguća priča, to ste vi nešto izjavili da rušite državno ustrojstvo, a ovako svi znaju da je nemoguće opstanak na ovakav način funkcioniranja države i ako se ne dođe do nekakvih značajnih ustavnih rješenja, pitanje kako se učiniti. Vraćam se na početak priče. Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, lijep pozdrav iz Širokog Brijega. Nalazimo se u društvu gospodina Ivana Topića, dojučerašnjeg predsjednika općinskog odbora HDZ-a 1990. u Širokom Brijegu, isto tako županijskog ministra u vladi Županije Zapadnohercegovačke, ministra prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša. Nismo ništa propustili. Evo, gospodine Topić, povod je jasan našeg sastanka i ovog razgovora. Vaša ostavka kao i ostavka većeg dijela u općinskoj organizaciji HDZ-a 1990, pa možete ukratko za početak o razlozima isto. Hvala, pozdrav vama i vašim čitateljima i gledateljima. Ostavka općinskog većeg dijela članstva općinskog odbora je razumljiva i sam ih zaključaka koji su donošeni na zadnjem zasjedanju općinskog odbora. Znači, radi se o nestatutarnom djelovanju kako samog predsjednika, tako županijskog odbora i cijele stranke. Problem u funkcioniranju trenutno HDZ 1990 je što ljudi koji bi trebali
poštivati donesene akte, poslovnike o radu bilo kojih tijela, te akte ne poštivaju i onda se desi narušavanje sustava, a na takav način u stranke ne može. I samo priključenje NKI-a, način na koji je ta stranka ušla od okrilje KDD 1991 je razloga zašto je ovaj čin većeg dijela članstva općinskog odbora napravio što. Da, evo, spomenuli ste ukratko te glavne razloge ove vaše odluke. Pored vas iz Širokog Brijega u posljednjih nekoliko dana bilo je i drugih istupa članstva u HDZ-u 1990. od samog gospodina Bože Ljubića, Danira Ljubića, ljudi koji su godinama bili u vrhu te stranke i drugih ljudi isto tako, pa vas se na neki način sada povezuje sve vas koji ste otišli da su sve to ljudi Bože Ljubića, a ovi koji su ostali naravno ljudi sadašnjeg predsjednika Martina Ragoža, je li to baš tako? Gledajte, za one koji prate politička događanja, kako samo stranci, tako i u Bosni i Hercegovini, ne može se to baš reći. Ovi ljudi koji ste vi nabrojali, naravno, oni veći dio ostatka ljudi u stranci smatra da u ovom trenutku je bilo potrebno što HNS djelovati na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, ne da bi se povinovali bilo kome, nego smatramo da je to jednostavno bilo nužno. Mi nemamo takav luksuz da u ovom trenutku radimo dva ili tri bloka u okviru Hrvata. Mi smatramo da je taj ne jedna stapa pod kojim bi trebalo djelovati do rješavanja vitalnih nacionalnih interesa u Bosni i Hercegovini, a onda nakon toga otvoriti politički uralizam na način koji imaju sve demokratske zemlje. U ovom trenutku taj net treba smatrati kao pokret Hrvata u Bosni i Hercegovini, kao zaštitu. I kroz taj vid treba djelovati preko sam do rješavanja bitnih stvari u Bosni i Hercegovini. Međutim, mnogi poistovjećuju HNS jednako HDZ, BiH. Pa sam Martin Raguž navodi jedan od glavnih razloga, navodno da je nešto tako, jer ove ostale stranke s hrvatskim predznakom koje su unutar HNS-a su u istinu minorne stranke, evo od stranke Ivana Muse, za kojega se kaže da ima više kućne čeljadi nego članova stranke, do stranke Vesne Pinju, sa kojom možemo nešto slično reći, isto tako stranka Ljilje Lovrić, koja u posljednje vrijeme nigdje nema na mapi. Kakva je onda to snaga HNS-a, pogotovo sad kad tamo nije HDZ 1990, što možemo dalje očekivati od HNS-a? Dajte, stvari treba promatrati drugačije. Mi svi znamo da je nakon događanja, ratnih događanja, odnosno i prije samih ratnih događanja, na prostoru bivše Jugoslavije, odnosno na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine stvoren hrvatski pokret. Taj pokret je definirao kroz Staljina. Kasnije taj pokret trebao prerasti u jednu demokratsku političku stranku, međutim iz raznih razloga to se nije desilo. Sve te negativne stvari koje se dešavale kroz taj pokret su isplivali, bili su traženi u 2006. Ono što je taj ne sad je treba ga gledati kao hrvatski pokret u drugačijem obliku. I ne treba gledati koliko su jake stranke u okviru HNS-a. Mi smatramo da u okviru HNS-a trebaju djelovati sve hrvatske političke stranke. Zašto to nije slučaj, to treba pitati pojedince iz nekih političkih stranaka koji nisu u stranci. Dobro, ali evo, rekao sam tu konstataciju, znači HDZ, BiH je ta stranka predvodnica, ove ostale stranke su minorne. Martin Raguž je na posljednjem sastanku, posljednjoj sjednici HNS-a predlagao zajedničkog kandidata za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Istina, negdje se navodi da je riječ bila da to bude stranačka, negdje ne stranačka osoba.
Isto tako da se ide zajednički s listom za Republiku Srpsku, što je nekako u nekim realnim okvirima, dok u onim općinama sa ogromnom hrvatskom većinom da se ide svako za sebe. Vraćam se na početak priče. Usvojeni dokument, usvojena pravila ponašanja, treba ispoštivati. Jedan od zahtjeva Hrvatskog narodnog sabora je da političke stranke u okviru HNS-a podrede svoje političko djelovanje tom HNS-u. Naravna stvar da je HDZ kao vodeća stranka u tom HNS-u, jer na kraju krajeva imaju legitimitet od birača. To ne treba svojiti. Ali isto tako i HDZ 1990 je jednoglasno usvojio te zaključke, znači i oni i mi smo tada donijeli, odnosno usvojili taj dokument gdje se kaže da je HNS krovna organizacija koje političke stranke podređuju svoj politički rad. Nepoštivanje tog dogovorenog je krivica samo predsjednika sadašnjeg HDZ-a 1990. na Raku. Isto tako, kao što sam rekao i uvodu, nepoštivanje kroz svoj rad donošenih akata, poslovnika, statuta, rezultira ovome što je sad. Većina članstva ne može, odnosno ne želi djelovati u anarhiji u HDZ 1990 i oni su napustili stranku. Što će dalje biti sa strankom? A što će dalje biti sa strankom, to treba se pitati gospodina Raguža. Može li jedna usporedba gospodina Raguža i gospodina Bože Ljubića? Pošto ste i vi dugo u stranci, radili ste i s jednim i s drugim i možete sigurno dati jednu dobru ocjenu. Pa gledajte, ne podilazim nikome, ali rekim. Gospodin Bože Ljubić, kad je pivo stran, je sa svojom ekipom protivio se u svađu tog kravetskog paketa koji je zamrzavao stanje i ustavno rješenje. Sad vidimo da takve stvari su prihvatio čitav HNS. A tako sad ima. S druge strane, gospodin Bože Ljubić je pokušao i kroz sve vrijeme je težio da se uspostavi sve hrvatsko zajedništvo. Ako se sjećate naziva stranaka, odnosno koalicije koje idu sa njegove 2006. pa 2008. A na kraju krajeva je povodio gospodin Ljubića 2010. ne prihvaćen te platformaške vlade, odnosno ulazak u tu vladu. I ja sam pokazatelj da je koncept političkog djelovanja sadašnje stranke bio sasvim drugačiji odnosno na ovom. Ponavljam, bez obzira na strukturu HNS-a, smatram da je trebalo ostati u okvirima HNS-a, da je trebalo izdogovarati način izlaska na izbore u okviru HNS-a, jer pored ovakve političke složne strukture u Bosni i Hercegovini imate masu problema, recimo. Županija zapadnih Hercegovačke izbore jedinice za federalne. Ako tu imamo zajedničku kandidata, a nemamo recimo dogovor, predizborni dogovor oko izlaska zajedno na izboru u županiji, onda se stvara problem samog vođenja kampanje, na kraju krajeva izbor članova u tom naroda je problematičan, a skoro nepredvidiv. I onda je u okviru tog HNS-a trebalo i definirati način kandidiranja ljudi na liste, način izlaska na izbore, da bi se imala snaga za u okviru HNS-a za rješavanje ustavnog ustavnog interesa. Ovako je to mislije raspanje glasova, eto raz ponovo izbora Željka Komšića i ekipe. Dobro, evo vi ste rekao u jednom dijelu ovog razgovora ako je HDZ onih 90-ih dana bio pokret koji je prerastao u stranku, nakon što su postali stranka, počeli su se kroz godine nizati i promašali uvođenje te stranke, njihove politike. Jedan od razloga, odnosno glavni razlog na kraju krajeva nastanka i HDZ-a 1990. 2006. je bila takva politika HDZ-a što ste isto rekli. HDZ 1990. se pojavljuje kao nova stranka, prolazi jako dobro na tadašnjim izborima, međutim činjenica je nakon toga na svakim sljedećim izborima HDZ 1990. prolazi sve lošije.
posebno na ovim posljednjim izborima, kako se po tom, ajmo reći, kapom HNS-a zajednički pojavljuje s HDZ-om BiH, koliko je to vodilo jednom obliku uništenja ili blaže rečeno poznavanja ugleda HDZ-a 1990, to zajedničko djelovanje s HDZ-om BiH. Kad se napravi stvarna analiza događanja 2006. na pojave te stranke, do današnjih dana vidjet ćete da, da su stvari malo drugačije. Tako. HDZ je svi. Je te 2006. godine izgubio izbore, odnosno HDZ sa svojom koalicijom je dobio izbore ne na način prepoznatljivosti te stranke, jer je stranka tek rođena, a dobila izbore. Znači nije bilo prepoznatljivosti ni programa, ni ljudi, nego jednostavno je način ponašanja HDZ-a biti, odnosno njihovih ljudi, ne mogu generalizirati kompletnu stranku. Bilo tako da je stvorio revolt u narodu, da je da su jednostavno birači prepoznali da treba nešto mijenjati. Rezultiranjem dobrih izbora, kažem, bilo je glasanje protiv HDZ-a, a ne za HDZ 1990, mada je već tada taj travanjski paket omogućio drugačiji pogled na politiku u BiH. Kasnije odvijanje izbora je konglomerat, ako gledate samo političku strukturu stranke, znači to je konglomerat od samog vodstva, od same politike koji izgleda na najvišoj razini, kadrova koji djeluju na izvršnim zakonodavnim tijelima tamo gdje su birani, i mislim da je u tom nastajanju stranke većina kadra bila ili nedorasla svom problemu, ili su možda bili pod utjecajem nekakvih drugih stranaka koji su stvarali problem HDZ 1990. Ti ljudi možda nisu bili na razini da odgovore zadatke. Koji su to ljudi? Zato, samo malo, zato se recimo desio velik pad 2008. A pogotovo 2010. Nakon mandata tih osoba, odnosno pojedinaca na izvršnim pozicijama u tadašnjim županijama, odnosno u županijama, na mjestu predsjednika vlade, ministara i zna, ili na federalnoj razini, ljudi jednostavno nisu odgovorni za davati. Mogu li sada i nekako? Gledajte, bilo bi nekorektno da u ovom pomijem imena, ali vjerovate uvijek pretpostavlja s kome se radi, ako sam navio da su to pojedini ministri predsjednika vlade. Su ti ljudi još u stranci ili nisu? Pa da. Jesu. Međutim, vi ste jedini ministar još uvijek HDZ-a 1990 u vladi županije za Hercegovinu. Što će sada biti s vama, jer evo imamo primjer gospodina Zubića koji je također dao ostavku na mjesto člana predsjedničke stranke i Marko Raguš kao predsjednik stranke kao čelnik čovjek HDZ-a 1990 traži da gospodin Zubić vrati svoj mandat stranci. Jesu li od vas tražili nešto slično, pošto ste ministar ovdje na županijskoj razini i kako ćete postupiti ukoliko se to od vas zatraži? Gledajte, vjerovatno, ako ste pratili, vi ste rekli da sam ministar tada 1990, više nisam. Dobro, djelujete član, kao neovisni, ali ste došli na tu poziciju da, kao ovako, 90. Ovako, ja bih stvari poredao onako kronološki kako su te. Na središnjem odboru stranke održano Tomislav Gradu tada je jedan od zaključaka bio da članovi tada 1990. ostanu u punom kapacitetu na svim pozicijama tamo gdje jesu. Znači i izvršna zakonodavna vlast ostaje onakva kakva je. To je bio zaključak središnjeg odbora. Nakon toga je županijski odbor tada 1990. donio odluku uzeti u vlast. Zašto ja nisam napravio potez pa izišao iz vlade?